Dobar dan, ja sam Ognjena. Dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o tomu kako uopće dođe do toga da mi izaberemo narcisoidne partnere. Prije nego što okrenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite. Svakako se pretplatite na moj kanal, odslušajte reklame, to mi puno, puno znači. Možete me direktno podržati tako što, ćete pratiti moj, tako što ćete me pratiti na Patreon platformi koja je ekskluziva. Znači sve ovo je prije bilo na Patreonu nego tu. Ako želite raditi sa mnom, svakako mi pošaljite mail i a ako imate nekih pitanja, komentara, da pa ostavite komentare. E, idemo mi znači na to kako to da smo mi izabrali e, narcisidne partnere i e, šta to govori na neki način o šta to govori o nama, o nekim našim znači, situacijama. E, znači e, jako često e, to što smo u odnosu s narcisima je jako često, ako ne i uvijek, znači indikacija da smo odrasli u toksičnoj obitelji i na neki način da smo istrenirani na istrenirani i naučeni na toksičnu dinamiku u odnosu već sam govorila o tome znači šta je problem šta je istinski problem narsisodnih roditelja i zašto je dobro razumjeti taj poremećaj međutim što se dogodi s nama znači sa tom konfuzijom koju u nama ostave ti narsisedni roditelji naime šta se tu dogodi ako sami nismo narcisi, a obzirom da ste tu zaključujem da niste, odnosno u nekom malom postotku vjerojatno ih ima, ali pozdravi vama ovaj. Šansa postoji. Znači, da ako, ako sami niste a imate narcisne roditelje i, i ako imate znači jedan ajmo reći civilizirani osobni moral teško da ćete e, otići no kontakt sa svojim roditeljima i onda imamo e, različite opcije može se doći, dogoditi da e, znači ti roditelji e, se igraju sa osjećajem krivnje znači e, to je jako jak, možda najveći problem narcisitnog roditelja je što u svoju djecu usade taj osjećaj krivnje i to dijete uopće ne zna otići od tog roditelja odnosno ne zna postaviti zdrave granice u tom odnosu i to su zapravo situacije kad osoba jednostavno želi otići na no kontakt jer ne može održati granicu s tom osobom i onda shvati ono ja ne mogu nikako i onda ću nikako jel? međutim znači to ima znači to implicira određene znači, po, po, potencijalne probleme u budućnosti tako da sad ne idemo uh, u tom smjeru. Uh, znači, ako ne možemo ako, nismo, znači, ako ne odlučimo otići u no kontakt sa, sa narcisoidnim roditeljima, jako često nas ti roditelji toliko izlude da, da jednostavno iz tog odnosa izađemo kad više ne možemo podnijeti ni prisustvo ni boju glasa ni ništa znači, od tih roditelja i tada smo znači unutar nekog ograničenog kontakta jel? ako imamo možda neke malo sretnije životne okolnosti šansa postoji da smo iz bilo kog razloga se fizički udaljili znači iz, iz, iz mjesta gdje nam je izvorna familija odnosno gdje su ti narcisi tada nam znači tada smo u jednoj povoljnijoj poziciji kada i sama ta okolnost nam daje jako dobre preduvjete odnosno daje nam dobre pretpostavke da imamo po defaultu de facto ograničeni kontakt. I tada je u praksi lakše održati ograničeni kontakt, što naravno ne umanjuje važnost granica. Jer pazite, narcisi se nama uvuku u glavu, doslovce nam budu u glavi, bez obzira da li su fizički blizu ili udaljeni. Čak E, ne jednom se dogodilo, bez obzira jesu li, Bože me oprosti, živi ili ne. Znači, narcisi nama stvarno budu u glavi. I nama, narcisi budu u glavi zato što nismo postavili granicu dovoljno čvrstu i pustili smo ih jel, da uđu unutra. Tako da, e, ne mogu to dovoljno puta ponoviti. Znači, poante je održavati svoje granice. Znači, kažem, limitirani kontakt je u toliko u, u nekom logistično-praktičnom smislu može biti jednostavni za provesti kada smo fizički udaljeni. Međutim, šta se dogodi? E, nerijetko, e, znači mi smo istrenirani i nama su toksični odnosi normalni. E, mi smo istrenirani tim osjećajem krivnje, mi smo istrenirani da nam je e, zadatak ugađati drugima i da nam je, da naše potrebe nisu toliko važne kao potrebe drugih ljudi. I kao takvi mi budemo savršeni plijen za narcisoidnog partnera. I narcisi zapravo budu presretni kad ne na osobu poput nas. Jer zašto? S nama nema previše posla. Mi se naravno, znači već smo pričali o fazama odnosa s Narcisom i svi znamo kako idu znači, te veze i mi se zaljubimo u Narcisa i vežemo i završimo u tom odnosu ne zbog loših stvari koje narcis nama čini, nego zbog onog dobrog ili one ideje dobrog koja još uvijek živi u nama. I mi stalno, mi smo zapravo, i taj odnos ima dinamiku u ovisnosti, jer mi stalno čekamo to dobro koje je prorježeno i koje, na koje zapravo sve više čekamo uz sve sve dulje čekamo uz angažman sve veće energije. I mi, fakat, ono, ostanemo u tom odnosu po nekoj inerciji vremena i života. Nerijetko, znači, u tim odnosima mi budemo apsolutno ovisni o narcisu i e, takva pozicija bitno otežava prekid tog odnosa. Međutim, ono što sam primijetila i što želim na ovom mjestu još dodati ja to nazivam paradoks braka s narcisom. Znači, nažalost, to su, to su stvari koje sam, možda ste ih i vi čuli, ja sam ih sigurno čula i to je nešto što dodatno rastužuje Znači, vi pričate sa osobom koja je u, u toksičnom braku, u jako toksičnoj relaciji, međutim, vi kroz razgovor, znači, vi upoznavanjem, vi dođete do e, spoznaje da taj partner, partnerica koji su znači, toksični, loši, destruktivni, su na određenoj razini nerijetko i na više razina bolji u odnosu na toksične roditelje koje ta osoba ima šta time želim reći znači osoba uđe u toksični brak i ostane u toksičnom braku jer je ne znam ovisna o partneru imaju zajedničku imovinu i slično ostaje svjesno u tom odnosu jer je alternativa i gora znači od trenutne stvarnosti. E, I to je znači paradoks braka s narcisom. Znači kada vam je toksični partner u biti bolje, manje zlo od znači izvorne familije nažalost, te stvari se događaju i to vam je kao ono, to vam je kao znate, onaj vic, malo da, da, da ipak ovo, završavam s jednom teškom situacijom, znači da je ublažim malo, znate, to vam je onaj vic kad su vam mujo i haso u u šumi i dolazi medvjed i kaže mu bolan hazo kao, kao, kao bolan hazo najbali smo ono uhvatit će nas kao može ti trčati. I kaže bolan mu je ja se ne bojim. Pa kaže kako se ne bojiš bolan haso, pa trebaš biti brži od medvjeda. I kaže nije bolan mu je ja trebam samo biti brži od tebe. Znači na isti, po istom principu znači mi ako smo iz toksične obitelji znači to, znači, aktivu u ovoj pasivi je znate koja? Budite E, ono, budite malo blaži prema sebi, jer aktivu u ovoj pasivi je da je logično da ste, znači ako ste još uvijek u to nekoj toksičnom odnosu, možda je i logično da ste u njemu obzirom da je taj odnos bolji od odnosa iz kog ste izašli. Znači, taj odnos je manje zlo od prvotnog zla iz kog ste, od kog ste krenuli. Znači, idete naprijed. Čovjek treba ići naprijed. Život nije idealan život nije idealan ja kažem naravno svi mi trebamo težiti nekom boljem životu svi mi trebamo težiti da ostvarimo si bolje pozicije međutim sve promatrajte i u kontekstu i sve promatrajte kao proces ona stara stara ništa ne ide preko noći da ne znam ni rim nije izgrađen za jedan dan i slično ono što je bitno možda neka vam svaki sljedeći dan bude bolji od prethodnog i na taj način znači idemo naprijed a to je ono što vam ja želim da uvijek idete naprijed. E, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam na vremenu, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame. Hvala vam što radite sa mnom. Hvala vam na donacijama. E, ako želite znači, raditi sa mnom pošaljite mi mail. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!